Jedno od omiljenih mjesta za odmor i rekreaciju Podgoričana je baš i rijeka Cijevna gdje se trenutno nalazimo. A u nastavku ćemo da saznamo zašto baš posjetioci vole ovo mjesto, koliko često dolaze i zašto se odlučuju prije za rijeku, a ne more. Odakle si? Iz Luksemburga, a odavde smo iz Podgorice. A šta ti se najviše sviđa ovdje? Dobra muzika, dobar narod, fino su ovo sve napravili, tako da nemamo potrebe da idemo daleko neđe, nego imamo odmah ođe pored. Uživamo. A koliko često dolaziš? Dolazimo svake godine na ljeto i ponekad dolazimo isto neki par mjeseca, 3-4 mjeseca. A da li voliš više more ili rijeku? Pa, kako kad volim da promijenim, pošto ovo nije uopšte kad na more i ođe, baš lijepo, lijepo se provedemo, tako da pomalo more, pomalo ođe, da promijenimo. A da li je voda hladna? Voda je odlična. Koliko često dolaziš na ovo mjesto? Pa, vrlo često u zadnje vrijeme, s obzirom da je tu blizu, a je lijepo je mjesto, tako da... A da li više voliš rijeku ili more? To ne bi znao. To su mjesto. A da li je hladna voda? Nije, navikne se. A da li znaš možda neke zanimljivosti ovoj rijeci? Ne znam, nažalost. Koliko često dolazite ovdje? Pa dolazimo često, ovako vikendom kad imamo vremena i tako dođem. A da li više volite rijeku ili more? Pa više volim rijeku, ali volim i more. A zašto? Pa zato što je čistija je voda i nekako tu smo se podigli, Podgorice blizu i tako to. A da li je voda hladna? Pa hladna je. A da li znate možda neke zanimljivosti ovoj rijeci? Pa izvire u Albaniju i mislim da je čista, da nije zagađena i to. Ne znam ostalo o njoj ništa. Svaki dan! A šta vam se najviše dopada? Skakanje! A kada ste naučili da skačete? Od 7 godina. Od 6. A da li je voda hladna? Nije! Pa u toku odmora, inače živimo u dijaspori, dolazimo često, svake godine na par dana dolazimo na Cijevnu. A da li vam se sviđa? Odlična, atmosfera odlična, voda prelijepa, hrana vrhunska i to je to nešto što nemamo u dijaspori. A da li je voda možda hladna? Nije. Pa nije baš, osvježavajuća je, fino, na 40 stepeni, sasvim okej. A zašto rijeka, a ne more? Pa čistija voda zbog djece i tako, tu se okupimo porodično i uživamo.